I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi parkour video. Danas sam ovdje na parkour sjedištu, malo ću pravi parkour i lajkujte ovaj video. Pretplatite se na moj kanal da dođemo do puno subscriberi i sad idemo na intro. I ljudi, to je bilo to od ovoga videa. Lajkujte ovaj video, pretplatite se na moj kanal da dođemo do 400 subscribera i do sljedećega videa, pozdrav!